i dobro. Vjerska emisija Franjevačke mladeži Širokog Brijega. Slušajte nas svake subote u 11 sati na valovima radio postaje Široki Brijeg. Naša je Frama 45 minuta s vama. Gospodine, daj da budem blag prema onima koji su tvrdoglavi ili nepodnošljivi. Isuse, blaga i ponizna srca, učini srce moje po srcu svome. Nauči me da šutim na upućene prigovore. Nauči me da slušam sa smirenim zadovoljstvom nezaslužene grube riječi. Daj mi novo srce, jer se moje tako često ponaša grubo i prije nego što ga uspijem smiriti. Isuse, blaga i ponizna srca, čuvaj me od oholosti. Bilo bi to najgore zlo koje bi me moglo zadesiti. Volim biti od svih zaboravljen, nepriznat, prezren, ponižen do dna, nego li se vidjeti punog samozadovoljstva uzdignutno iznad drugih. Daj da želim ostati malen, slab i nemoćan. Isuse, daj da moje uši tako rado ne slušaju upućena mi priznanja, da moje srce ostane zatvoreno uživanjima u mojim osobnim poslovima, da se moja misao ne vraća neprestano na ostvarene uspjehe, učinjena dobra djela, primljene pohvale. Neka mi nepravedni sudovi, kojih sam žrtva, postanu slatkost, kao i upućene mi ponižavajuće riječi, gorke kritike mojih djela, omalovažavajući postupci koje imam podnijeti. Daj da ljubim, da budem nepriznat. Kada će ipak doći čas kad ću biti sretan da sam zaboravljen od sviju, da vidim da nitko ne sanja o meni, osim da me prezire kao zadnji otpadak. Vjerujem da će doći taj čas kada ću po tvojoj milosti spoznati da je istina samo ovo, da sam ništa i da ne zaslužujem ništa. Hvaljen Isus i Marija, dragi naši slušatelji. Dobro nam došli u još jedno naše subotnje prijepodnevno druženje. Nadamo se da ste nam dobro i da uživate u ovom sunčanom danu. Emisiju smo započeli na najljepši mogući način molitvom. Sad, ako ste pažljivo slušali, mogli ste shvatiti da se molimo za poniznost, za blago i kreposno srce i dušu. Smatramo da svi težimo k tome, ali smo još uvijek u nekim nedoumicama i strahovima. Stoga vas pozivamo da se nastavite družiti s nama, kako biste možda naučili ponešto o poniznom i krotkom srcu. Pravo je vrijeme da se uhvatimo teme. Još aktualnije, Još zanimljivije, Još zabavnije. tema emisije. Poniznost. Iako je ta riječ česta u kršćanskoj duhovnosti, ona se izuzetno rijetko spominje u našoj svakodnevici, a mi ju još rjeđe nastojimo primjenjivati u vlastitim životima. Pitamo se što je to poniznost. Martin Luther poniznost je definirao ovako: prava poniznost nikad ne zna da je ponizna, kad bi to znala, bila bi ohola. No budemo iskreni, dug je put do takve poniznosti. Većina nas u sebi nema poniznost. Neki imamo želju da nam bude darovana, da ju se usudimo živjeti. Ali se stvari bojimo da ćemo biti poniženi od drugih ljudi. I to je glavni strah koji nas priječi da budemo ponizni. To je ljudska krepost koju je najteže naći u svijetu u kojem živimo. Svaki koji se uzvisi bit će ponižen, a svaki koji se ponizi bit će uzvišen. To nam kaže Evanđelje, a mi se ipak bojimo biti ponizni. Možda je teško za razumjeti, ali poniznost nam ne bi trebala predstavljati strah. To je zapravo staza koja nas vodi u kraljevstvo Božije. Dok nas uzvišenost možda na ovom svijetu vodi na prva mjesta, ali to nije krepost koja nam pokazuje put do neba. Poniznost donosi sa sobom mir i radost za koju jedva znaju oni oholi. Trebamo izdvojiti kako jedna posebna žena u katoličkoj povijesti, majka Terezija,
o kojoj smo čuli nešto više u prethodnoj emisiji, objasnila poniznost. Jednostavno, kao što je uvijek činila. Poniznost je govoriti što manje o sebi, ne miješati se u tuđa posla, paziti da ne budemo znatiželjni, prihvaćati radosno protivljanje i ispravke, prelaziti preko tuđih pogrešaka, prihvaćati zanemarenost, zaborav i mržnju, ne tražiti da budemo posebno ljubljeni i prihvaćeni, odgovarati uljudno i kad smo izazvani, ne gaziti nikada ničije dostojanstvo, ne raspravljati ni onda kada imamo pravo, birati uvijek ono što je najteže. Krepost poniznosti je veoma važna stvar jer se u Svetom pismu kaže: Bog se protivi oholima, a poniznima daje svoju milost. Ne bi bilo teško biti ponizan pred Bogom. To je sasvim razumljivo kad se sjetimo njegove savršenosti, uzvišenosti i svetosti, darova i milosti koje smo od njega primili. Pred njim se ne možemo osjećati drugačije nego kao kad smo maleni, skromni i nevrijedni, dakle ponizni. Poniznost je pokazati svoju slabost i ograničenje, reći sebi i drugima to sam ja i pitati Boga kamo sad. Poniznost donosi sa sobom mir i radost za koje jedva znaju oholi jer su oni osjetljivi na svoju veličinu, pa se lako uznemire zbog najmanje povrede njihove takozvane uzvišenosti. Poniznost prati strpljivost o kojoj apostol Pavao kaže ovako: I neka Gospodin ravna vašim srcima po Božjoj ljubavi i Kristovoj strpljivosti. Ona je povezana i s blagošću. Krist ih sam povezuje kad kaže: Učite od mene jer sam blaga i ponizna srca. I stoga slobodno možemo zaključiti da poniznost prati čitav niz kreposti. Imamo još samo par misli za koje mislimo da se jednostavno trebaju spomenuti kad već imamo priliku govoriti o poniznosti. U poniznosti se savija sva naša duhovna oholost, napuhanost, umišljenost, kako bismo mogli odgovoriti na svoj temeljni poziv, a to je biti čovjek. No često ima i varki, na primjer, postoje lažne poniznosti kad se netko namjerno pravi poniznim kako bi ga se uzvisivalo. Ono ne znači da sjedamo na posljednje mjesto svjesno i namjerno, samo da bismo pokazali drugima kako smo ponizni. I to je baš ta malenost koja se otkriva pred Bogom, koju Bog uzvisuje i ispunja. Preko nje može činiti svoja velika djela. To je ono do čega je majka Terezija, naša svetica, došla tražeći Božju volju. Ona je bila oličenje poniznosti. Poniznost je istinska tajna duhovnog života. Kad smo oličenje poniznosti, mi niti precjenjujemo, niti podcjenjujemo svoj život. Uistinu, da bismo mogli uspjeti u životu, raditi nešto veliko i da bismo ikada mogli stupiti na prvo mjesto, moramo biti ponizni prema Isusu. Na poniznost nas potiče i promatranje naše nesavršenosti. Po sebi ne možemo puno učiniti. Moramo se oslanjati na Božju pomoć. I sam Isus nam je rekao: bez mene ne možete ništa učiniti. Onaj tko zna smisao poniznosti je zaista božanski. Poniznost je istinska božanstvenost. To je svetost naše duše koja se samo širi. Kad fizičko biće izražava svetost duše snagom svog apsolutnog jedinstva sa svim ljudskim bićima, to je božanska poniznost. Ništa ne može ući u neku osobu tako tiho, a istovremeno tako uvjerljivo kao poniznost. Ona nam daje neki osjećaj moći, a sada se postavlja pitanje kako možemo imati poniznost i moć u isto vrijeme. Evo jednog primjera. Majka je mnogo jača od djeteta, ali kad mu želi dati hranu, ona se saginje. Djetetova ljubav prema majci ne smanjuje se zato što se ona saginje. Naprotiv, djetetova ljubav se znatno uvećava. Dijete vidi da je majka visoka i da bi mogla ostati na vlastitoj visini dok se dijete trudi da odraste. Ali zbog svoje dobrote majka to ne čini, te snagom svoje poniznosti mi postajemo prostrani, a prostranstvo je samo po sebi moć. I za kraj, Isus nam želi poručiti da je kraljevstvo Božje namijenjeno poniznima, te da je logiku evanđelja teško shvatiti i prihvatiti, ali da trebamo u skladu s evanđeljem živjeti svoje kršćansko poslanje.
iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme Petar pristupi Isusu i reče: Gospodine, koliko puta da oprostim bratu svomu ako se ogriješi o mene? Do 7 puta. Kaže mu Isus: Ne kažem ti do 7 puta, nego do 70 puta 7. Stoga je kraljevstvo nebesko kao kad kralj odluči urediti račune sa slugama. Kad započe obračunavati, dovedoše mu jednoga koji mu dugovaše 10.000 talenata. Kako nije imao odakle vratiti, zapovjedi gospodar da se proda on, žena mu i djeca, i sve što ima, te se podmiri dug. Na to sluga padne ničice pred danj, govoreći: Strpljenja imaj sa mnom i sve ću ti vratiti. Gospodar se smilova tomu sluzi, otpusti ga i dug mu oprosti. A kad ta isti sluga izađe, naiđe na jednoga svoga druga koji mu dugovaše 100 denara. Uhvati ga i stane ga daviti govoreći: Vrati što si dužan. Drug padne predanj i stane ga zaklinjati: Strpljenja imaj sa mnom i vratit ću ti. Ali on ne htjede, nego ode i baci ga u tamnicu dok mu ne vrati duga. Kad njegovi drugovi vidješe što se dogodilo, silno ražalošćeni odoše i sve to dojaviše gospodaru. Tada ga gospodar dozva i reče mu: Slugo opaki, sav sam ti onaj dug oprostio jer si me zamolio. Nije li trebalo da se i ti smiluješ svome drugu, kao što sam se i ja tebi smilovao? I gospodar ga rasrđen preda mučiteljima dok mu ne vrati svega duga. Tako će i Otac moj nebeski učiniti s vama, ako svatko od srca ne oprosti svomu bratu. Dragi slušatelji, upravo smo poslušali sutrašnji odlomak iz Matejeva Evanđelja, a sada će nam naš fra Zlatko Ćorić pretumačiti ovaj ulomak. U blaženstvima kojima započinje Isus govor na gori stoje i ove riječi: Blagomilosrdnima, oni će zadobiti milosrđe. To zvuči kao neko opće pravilo po kojem će svatko dobiti ono što zaslužuje. Znači li to da milosrđe moramo zaslužiti i možemo li iz toga izvući zaključak da će nemilosrdnima milosrđe biti uskraćeno? Prispodoba o okrutnom dužniku koji nam donosi Sveti Matej ovu 24. nedjelju kroz godinu pokazuje kako je kažnjen sluga kojemu je gospodar potpuno oprostio ogromni dug koji nikad ne bi mogao vratiti. A on, nakon što je doživio toliko milosrđe, nije imao smilovanja prema čovjeku koji mu je dugovao puno manji iznos novca. Gospodar koji je prethodno oprostio dug, čuvši kako je postupio nemilosrdni sluga, predomislio se i zatvorio ga u tamnicu dok mu ne vrati sav dug. Ali kako će mu sada iz tamnice nemilosrdni sluga vratiti dug, kad ni na slobodi nije mogao zaraditi dovoljno da ga podmiri? Ova prispodoba ne odgovara izravno na to pitanje, ali nam pokazuje kako se istinsko primanje milosrđa ostvaruje u davanju milosrđa. Naime, okrutni sluga kojemu je otpušten dug, a on sam nije htio oprostiti svome dužniku, zapravo je izrugao milosrđe svoga gospodara. On gospodarovo milosrđe nije primio nego prezreo. Primiti milosrđa ne znači samo osloboditi se trenutnoga duga, nego usvojiti milosrđe kao princip svoga odnosa prema bližnjemu. Ukoliko se milosrđe ne prima na takav način, ne prima se nikako. Ista misao izražena je u molitvi očinaša, u zazivu koji molimo Boga da nam oprosti naše dugove, onako kako i mi otpuštamo svojim dužnicima. Takva molitva podrazumijeva našu spremnost da drugima oprostimo, kao da i sami primimo oproštenje. Jer čovjek koji oproštenje ne prima živi u tami nepriznavanja vlastitih grijeha.
To je tamnica u koju je bačen okrutni dužnik. A u prvoj Ivanovoj poslanici piše: reknemo li da grijeha nemamo, sami sebe varamo, istine nema u nama. Ako priznamo grijehe svoje, vjeran je Gospodin i pravedan, otpustit će nam naše grijehe. Te riječi nisu samo okrivljivanje koje ostavlja privid pobožnosti, nego se radi o spoznaji i prihvaćanju istine o sebi kao grešniku. To priznanje otvara prostor milosrđu koje se ostvaruje i davanjem i primanjem. A davanje i primanje jednom riječju zove se radost. To je ono što ovoj prispodobi nedostaje. Nema ni riječi o tome da se veliki dužnik, kad mu je oprošten dug, radovao. Umjesto da se raduje i svoju radost podijeli s drugima, on se nemilosrdno ponio prema svom dužniku, koji mu je dugovao puno manje nego on svome gospodaru. Stoga okrutni dužnik na kraju milosrđe nije ni dao ni primio. Što biva s takvima? Strašno zvuče Isusove riječi na završetku prispodobe. Tako će i Otac moj nebeski učiniti s vama, ako svatko od srca ne oprosti svome bratu. Milosrđe i opraštanje po sebi je nezasluženo i besplatno, ali to ne znači da je bezvrijedno i jeftino. Čini se da ozbiljnost prispodobe okrutnom dužniku daje upravo takvu poruku, koja s jedne strane govori o opraštanju kao velikom i nezasluženom daru, a s druge strane upozorava kako dar treba doista primiti kao dar, s radošću i zahvalnošću. Tko ne oprašta bližnjemu, prezire milosrdnog Oca i obezvrjeđuje milost koju mu je sam primio, te na kraju živi bezvrijednim životom. A Isus nas poziva da u savršenom praštanju živimo punim životom. U ovom slučaju to znači da praštanje ne smije biti neki jednosmjerni i prigodni čin, nego zajednički životni stav koji svakom čovjeku daje novu životnu šansu. Hvala fra Zlatku Ćoriću što nam je pročitao ovo tumačenje koje su pripremili bogoslovi Franjevačke provincije Presvetog Otkupitelja. Info kutak. U proteklom tjednu u našoj župi kršteni su Borna Tomić, drugo dijete Marka i Katarine rođene Bogdan. Ana Mandić, drugo dijete Marina i Marije rođene Buhač. Ivana Karačić, treće dijete Darija i Ivane rođene Polić. Ljubav vaših najbližih neka vam bude zvijezda vodilja kroz život. Vjenčani su Ivan Zeljko i Božana Ćorluka iz Njemačke, Mario Vukoja i Anđela Soldu iz Širokog Brijega, Vedran Božić i Martina Musa iz Širokog Brijega, Damir Sušac i Tina Giljak iz Širokog Brijega, Tomislav Mikulić i Nikolina Jelić iz Gruda, Ivo Topić i Kristina Jelić iz Širokog Brijega, David Brkić i Nikolina Ivanković iz Posušja. Uzajamna ljubav neka resi vaš dom. Preminuli su Luca Ljubić iz Knešpolja u 93. godini života, Božo Kraljević Suzarića u 86. godini života, Domagoj Kelava iz Knešpolja u 75. godini života, Stanko Kraljević iz Širokog Brijega u 80. godini života i Stojan Šušak iz Širokog Brijega u 82. godini života. počivali u miru Božjem. Robert Jolić je izdao knjigu, odnosno monografiju koja nosi naziv Hercegovački Franjevci, pola stoljeća u Kongu. U monografiji je opisan život sedmorice hercegovačkih fratara, redom kako su odlazili u Kongo u 20. stoljeću. Fra Blago Brkić, Frante Ivanković, Frante Kutleša, fra Filip Sučić, fra Pere Čujić, fra Stojan Zrno i doktor fra Jozo Vasilj. Autor pokušava dati barem neki uvid u silna djela koja su kroz to vrijeme učinili u toj dalekoj zemlji.
kako na čisto duhovnom i crkvenom, tako i na građevnom, uljudbenom, kulturnom, odgojnom i humanitarnom polju rada. Također, autor poručuje kako bi bio sretan ako bi se ova monografija prepoznala kao neke vrste spomenika hrabroj sedmorici misionara Franjevaca iz Hercegovine koji su svoje živote, ili barem njihov dobar dio, uložili u napredak katoličke crkve u dalekoj Africi. Prošlu nedjelju, 6. rujna, Fredane Karadžić proslavio je svoju zlatnu misu. Moramo napomenuti da je on jako bitan za nas framaše kao duhovni asistent naših trećara. A Fredane je rođen 1944. godine u Gornjem Crnču kao 9. dijete od 12 braće i sestara. Po završetku osnovne škole primljen je u sjemenište u Visokom, gdje je završio Franjevačku klasičnu gimnaziju. Nakon mature 1963. obukao je franjevački habit u samostanu na Humcu, a studij filozofije i teologije pohađa u Sarajevu, Trentu i Rimu, gdje je diplomirao 1971. godine. Za svećenika je zaređen u Trentu u Italiji. U svom djelovanju obnovio je crkvu u Knješpolju, zatim odlazi na Humac služiti župi kao župnik i gvardijan, te izgrađuje novu crkvu na Humcu. Potom je bio župnik u Konjicu te u Mostaru, gdje provodi najteže godine rata, a trenutno ponaša službu duhovnog asistenta OFS-a od 2018. imenovan je područnim nacionalnim duhovnim asistentom OFS-a. Dragom Fradani, Frama ovim putem upućuje iskrene čestitke i neka ga u daljnjem djelovanju prati zagovor našeg seravskog oca Svetog Franje i naše majke Marije. Dragi slušatelji, evo nas u našoj posljednjoj rubrici, što znači da našu današnju emisiju polako privodimo kraju. Naš cilj je proslaviti Boga preko naših emisija i nadamo se da smo to i danas uspješno odradili. Ipak smo govorili o poniznosti, a to je ono što Isus i pisci Novog Zavjeta spominju po više puta. Kao što smo rekli, poniznost nije mala i lagana stvar. Trebamo se vježbati u poniznosti, toliko da dođemo do te razine da se nesvjesno ponizimo. I tada bi naš Bog bio stvarno ponosan na nas, jer Ivan evanđelist kaže: ja ne činim od sebe, Otac koji živi u meni objavljuje svoja djela. I za kraj još jedan prigodan citat od Thomasa Mertona. Ponizan čovjek u stanju je velike stvari učiniti neuobičajenim savršenstvom, jer ga više ne zanimaju sporedne stvari poput vlastitih interesa i vlastitog ugleda, te stoga više ne mora uludo trošiti vrijeme i trud kako bi ih branio. Hvala vam na odvojenom vremenu za našu emisiju. Ako Bog da, družimo se sljedeće subote u isto vrijeme na istim radio valovima. Za vas spremamo još jednu zanimljivu temu, a kroz današnju emisiju vodili su vas glasovi Nikoline i Marije. Do sljedeće subote neka vas prati zagovor Blažene Djevice Marije i našeg seravskog oca Svetog Franje. Mir i dobro.